Dobar dan i dobrodošli u još jedan poslovni podcast. Danas je s nama Saša Čeramilac, čovjek koji je više od 20 godina u biznisu, znamo u kojem, i novinar i urednik, zaista stručna osoba sa puno dobrih savjeta. Saša, dobrodošao. Hvala ti. Ovo kad kažeš više od 20 godina, to mi malo ako štrecna i lecna, znaš, ono, i nemam osjećaj uopće, moram priznati. Kako da sam vičer počeo? A kakav osjećaj imaš? Koda da sam vičer počeo? Znači, moram priznat, volim taj posao. Tako imao sam tu sreću da doista radim ono što volim. Dobro, kaže se da oni koji vole posao onda uopće ne rade pa i nemaju problema s 20, 30, 40 godina. Znamo da je jako puno za brendiranje i važan javni nastup. Međutim, dugo si u tome, pa onda smo nekako podijelili pet da i pet ne, odnosno prvo pet najvećih propusta ako imate neki važan ili manje važan javni nastup. Pa u principu tih pet da i pet ne je nekako povezano, zato što ono što nemoj radit, onda znači da suprotno toga moraš nešto napraviti. Ne? Ali ono što bih ja svakako istaknuo kao temeljne nekakve stvari koje su ti ne, prva stvar, less is more, nemoj zatrpavati informacijama. Ključna poruka, srž u glavu odmah. To bi bila recimo nekakva onaj prvi, nemojte previše um, rasplinjavati svoju poruku. Uh, nemojte zanemariti probu, to je drugo. Svi misle kao, aha, ima utakmica u nogama, odradio sam hrpu toga. Idem to još nešto odradit. Ne, probaj. Probaj. Uh -huh. Proba, practice makes perfect. Dakle, bez obzira koliko puta, probaj. Barem jednom. Uh, što se tiče publike, to sam isto primijetio na, na raznim javnim nastupima, pri čemu javni nastup nije samo kad ti govoriš pred auditorijem od 20, 30, 50 ljudi u dvorani. Javni nastup je doslovno sastanak. Ti kad iš na sastanak, da. imaš pet ljudi, troje ljudi, da. Da. To je javni nastup. Te ljude možda prvi put vidiš, možda da. drugi put. Ali to je taj javni nastup. Nemoj ignorirat publiku. Uh -huh. To sam primijetio. Ignoriraju publiku. Uh -huh. Došli su, spremni su reći ono što imaju, što su si naumili. Uopće nisu proučili publiku. Uh -huh. Uh -huh. I samo šalju nekakvu svoju poruku. Ne razmišljajući o tome da li to publika uopće želi čuti, da li to publiku zanima. Uh -huh. Čemu? Čemu sve to? Znači upoznaj svoju publiku. To bi bio treći. I to, i to rec... Ja, ja bih rekla čak i puno prije nego što kreneš raditi sadržaj, jer o publici zapravo Absolutno. ovisi i sadržaj i način na koji ćeš to prezentirati. Da, ajmo reći da ti sadržaj na neki način imaš, ovisi čime uh -huh. se baviš. Da li je to prodeni uh -huh. sastanak, prodena prezentacija, da li je to uh -huh. na nekakvoj konferenciji moraš isprezentirati vlastitu tvrtku ili usluge koje pružate. Dakle, ti sadržaj imaš. Pitanje je samo prilagodbe prezentacije toga sadržaja, stavljanje naglaska na one stvari koje je toj konkretnoj publici bitno. Uh -huh. To uvijek moraš imati u glavi. Ko je ta publika? Uh -huh. To bi onda bio onaj, prv, ajmo reći, suprotno što sam rekao, dakle, uh -huh. du, upoznaj svoju publiku, raspitaj se, ko će tu sve biti. Ok, uh -huh. ne možeš poslati univerzalnu poruku koja će sve zanimati. Uh -huh. Ali ćeš reći, ok, što je moj cilj? Moj cilj je obratiti se ovoj, ovom segmentu publike uh -huh. i tako ću skrojiti tu poruku. Upakirat ću je u takav celofan da ju oni lijepo prime. Prije nego što krenemo na četvrti i peti, primijetila sam da je ljudima užasno teško sabiti zapravo ono što žele reći u jednu ili dvije rečenice. Odnosno da krenu pričat pričat, a kad kažeš, ok, stani, daj se reci koja je tvoja poruka, mm -hmm. onda imaju problema. Da, pa u principu, e, s obzirom da d, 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 radim, E, konzultacije i treninge i javnih nastupa, među ostalim i prodajnih vještina i tako dalje. I onda kada radim sa klijentima, upravo dolazimo do toga, kada ih pripremam za nekakav javni nastup, ja ih pitam, dobro, a što želite poručiti? I onda oni kažu neku rečenicu. I onda kažem, dobro, zašto? I onda to pitanje zašto ih nekad zna izuti iz cipela, kao, kako zašto? Pa zato, pa zašto? Onda ko luk, uh -huh. skidaš, skidaš te slojeve da bi došlo do one srži zapravo koju žele ali su oni toliko slojeva na nju stavili uh -huh. i onda si ja kažem dobro ali vi doista mislite da je sugovornik kome ćete to reći će proći u toj sekundi kad ti to izgovoriš kroz sve te, te slojeve da bi došlo do srži ne daj mu ne. srž uh -huh. i to je taj nekakav trik kada govorimo ali dobro to učimo na ovima dakle ideš u glavu ajmo reći imaš određenu um, pet rečenica koje moraš reći prva rečenica je poanta to uh -huh. onda ispričaš priču i onda završiš opet sa poantom da ljudima uh -huh. ostane Priča je bitna. Priča je apsolutno bitna, ali opet ne previše, da ti uh -huh. ne odvuče pozornost sa onoga što želiš uh -huh. poručiti. Također, ajmo reći četvrti, uh -huh. nemoj zanimariti govor tijela, to sam isto primijetio. To je pogotovo kada, mada i na sastancima, ali više na nekakvim javnim, dakle, zagovornicom i tako dalje, dakle ukočenost totalno uh -huh. ukočenost govor tijela apsolutno nikakav evo ja sad to isto gestikuliram neopće ne razmišljam uh -huh. o tome nekako ti prirodno to dolazi uh -huh. i svi ti ljudi to je zanimljivo vidjeti tu promjenu gledaš nekoga na stejdžu ajmo reći kad drži nekakvu prezentaciju ili nešto i onda sjedneš ili sa, sa tom osobom uh -huh. na kavu i vidiš da je na kavi ono, ima gestikulacije, autentičeni... tako je, a ovo tu ali to su onda već treninze, ali to je, opet dolazimo onda do treme uh -huh. to je nešto što ljude uh -huh. zapravo ukoči Jednostavno, i onda tako budu malo ukočeni, ali to se opet proba uh -huh. i onda će nestati taj trema. Što si pripremljeni imat ćeš manju tremu. Uh -huh. I taj, ajmo reći uh, peti, nemojte, uh -huh. nemojte paničariti uh, uh -huh. kad imate javni nastup. Znam da je, te, mislim, strah od javnog nastupa je drugi najjači strah. Znači imaš strah od smrti i onda strah od uh -huh. javnog nastupa, vjerovali ili ne. Ima ona, uh, kao kada bi bio na, na sahrani, rađe bi bio uh -huh. u kovčegu nego držao govor smiješno, ali tako je u principu ljudi se boje. E sad postoje tehnike koje će pobijediti strah od javnog nastupa, uh -huh. to također radimo sa klijentima. Međutim, uh, ono što sam primijetio ljudi se uspaniče kada su tehničke greške. Znači, uh -huh. dogodi se zašteka mikrofon, uh, riknula je baterija u njemu, ne radi onaj pokazivač, jer moraju usmjeriti tamo a ne ovdje i tako dalje i tu vidiš da se malo pogube. I uvijek njima onda kažem, ok, da li ste kad bili na nekakvoj konferenciji ili negdje gdje se to dogodilo nekome drugome?" Uh -huh. Pa jesmo. Dobro, šta ste vi u tom trenutku pomislili? Pa ništa. Znači niste pomislili ajme ovaj tu što prezentira je vaš kreten i idiot zato što mu odjedanput puta ne radi mikrofon ili mu ne radi pokazivač. Pa po ne, pa zašto bi to pomislili? Pa zašto misliš da neko to misli o tebi ako se to dogodilo za vrijeme tog nastupa? To je najnormalnija stvar. Niko to ne dovodi u korelaciju sa tobom. Nasmiješ se, tehnike malo zaštekali, idemo dalje, popravit će se. Znači, apsolutno ništa strašno se nije dogodilo. I onda kad im tako neke stvari kažeš, onda imaju onako Mm. Aaaa. fakat. Skuže. Skuže. Javni nastup je veština da se, da se zapravo naučiti i poboljšati, ali vrlo često je problem trema. Mm. E sad, ajde nekakva dva trika, mada znam da ih imaš puno i da radiš slojevito, na koja recimo možemo odmah obratiti pažnju i nekako si malo pomoć. Pa prvi korak je zapravo osvijestiti da imaš tremu i uopće ne bježati od te treme. Mm. To je nekakav prvi korak. Jer um, to se onda događa zapravo strah od straha. I onda dolazi do te nekakve spirale. Da, bojiš se, svi se bojimo. Sekundarni strah zapravo. Ono strah. Ja sad imam tremu. Mm -hmm. Imam tremu zato što nisam, evo, prvi put sam kod tebe, razgovaramo, snima se i tako dalje. Imam tremu. Mm -hmm. Je to nešto sramotno, je to nešto... Ne, to je normalno. I ta trema meni daje nekakvu energiju. Pitanje je samo kako ja tu onda energiju kanaliziram. Mm -hmm. Znači, kad osvijestiš da je normalno da imaš mm -hmm. tremu, da svi imamo tremu, bez obzira na količinu javnih nastupa, e onda si već odradio nekakav posao da si osvijestio i to prihvatio. E sad, preporučam ljudima da malo guglaju, da gledaju i tako dalje, da upoznaju mehanizme te treme. Šta znači kad ti se noge počnu tresti? Šta znači to kad ti krene ta nervoza od nogu prema gore? Šta će se dogoditi? Ti misliš, ajme paš ću nesvijest Nećeš, ništa tako se neće dogoditi. To su normalni ljudski, to su kemijski procesi u organizmu, u tijelu mm -hmm. koji se događaju jer se nalaziš u neprirodnoj i tebi neugodnoj situaciji. Ko da si, ne znam, u, u savani nekakvoj ili negdje na safariju mm -hmm. i sad si u oči u oči slavom. Tvoje tijelo od jedan puta hoće pobjeći. Tvoj adrenalin je skočio, mm -hmm. mišići su se napeli da možeš brže trčati. Ti si na stage ti ne možeš trčati, ti samo moraš stajati i onda se događaju te tremori kao, odnosno mm -hmm. počinje se malo tresti nekakve noge ili tako dalje. Kako rediti noge? Kako se, Znači, postoji sad tu jedan trik mali koji, ajmo reći ovako, to uh, nekada je povezano sa napadajima panike, ljudi uh -huh. to znaju raditi, a to je ovako, imaju kemijsku u ruci. Evo. I, i držite to upaljenu uh -huh. i onda i normalno pričaš Među, i tako dalje. Međutim, u bilo kom trenutku da osjetiš, dakle nekakav takav, da ti dolazi uh -huh. od ozdola ili fizička manifestacija, uh -huh. malo se bocni, znači ovako. Uh -huh. Znači, u tom, ne previše do krvi ili nešto, ali dovoljno da ti jednostavno se prekine ta jedna veza između toga uh -huh. da tebi izeskalira to u nekakav još veću strah da ti počne glas drhtati i tako dalje. Znači, dva, tri puta jednostavno, ili tu će se dogoditi da će ti samo mozak, dio mozga, uh -huh. će samo se fokusirati Prebaci, i prebaciti fokus, fokus na, fokus uh -huh. na ovu bol koja je uh -huh. blaga, ali dovoljno da ti jednostavno zaustavi taj eskalaciju. Uh -huh. to, je, to je trik koji sjajno funkcionira. Super. A niko ne vidi da to radiš zapravo. Saša, uh, puno hvala. Ovo su sjajni trikovi i tipsovi, ali ja bih rekla za kraj kad bi morala sve to sad zaokružiti, trema je normalna, javni nastup se da naučiti, samo treba odlučiti da ćete biti najbolji u tome.